Draga braćo i sestre i dragi ukućani vjere, dobrodošli na našu današnju biblijsku propovjed. Tema je putovanje u obećanu zemlju. Tematski redak za ovu propovjed uzet je iz prve poslanice Korinčanima 10. poglavlje 11. i 12. redak. Citirat ću iz prijevoda Duda Fučak, gdje stoji: sve se to kao pralik događalo njima, a napisano je za upozorenje nama, koje su zapala posljednja vremena. Tko dakle misli da stoji, neka pazi da ne padne. Draga braćo i sestre i dragi prijatelji, mi smo oni na koje su došla posljednja vremena, koje su zapala posljednja vremena. Stoga mi ćemo danas u ovoj biblijskoj propovjedi razmotriti neke od vrhunaca povijesti Izraela sve do vremena njihovog ulaska u obećanu zemlju, kako bismo mi vidjeli koja to upozorenja postoje za nas, a koja nam mogu pomoći da ne padnemo. Nakon mnogo poteškoća, Josip je postao vladarem Egipta. Na poziv dobronamjernog faraona, on je doveo svoju braću i njihove obitelji, isto tako kao i svoga oca Jakova, u Egipat i naselio ih u zemlji Gošen, koja je bila dakle jedno ogromno područje tada u Egiptu, također veoma dakle prikladno za ispašu njihovih stada i stoke. Čitamo u knjizi Izlaska, prvo poglavlje, 6. i 7. redak: zatim je Josip umro, i sva braća njegova i sav onaj naraštaj. A sinovi Izraelovi bili su plodni i obilno se povećavali i namnožili, te postali neizmjerno moćni. Tako se zemlja njima napunila. Ovo pokriva razdoblje oko 215 godina. Zapazite kako je u ovom tekstu naglašen fenomenalan rast djece Izraelove. U samo ovom jednom, vidite, retku postoji pet različitih izraza u vezi njihovog porasta. Piše da su oni bili plodni, onda kaže da su se obilno povećavali, da su se namnožili, kaže da su postali neizmjerno moćni i pod broj pet, da se zemlja njima napunila. Tako je počelo ispunjenje Božjeg obećanja Abrahamu, koje je zapisano u Postanku 22. poglavlje 17. redak: blagoslovom ću te blagoslivljati i mnogostruko umnožiti sjeme tvoje, kao zvijezde na nebu i kao pjeska na obali morskoj. Mi zaključujemo iz knjige Izlaska, 12. poglavlje, 37. redak, da je u to vrijeme bilo više od 600.000 odraslih muškaraca u Izraelu, osim žena i djece. Ako računamo da je svaka obitelj imala petero članova, što nije nerazumno za zaključiti, s obzirom na tako plodan narod, to bi onda ukazivalo na, kad sve zajedno zbrojimo i pomnožimo, na populaciju ili stanovništvo koje je brojalo više od 3 milijuna.
to je bila stvarno eksplozija, stvarna eksplozija stanovništva. Nastavljamo dalje sa izvještajem iz knjige Izlaska, prvo poglavlje, 8. redak. Evo možemo to, ako me u vašoj Bibliji pratite, a ja vas pozivam da evo neke ćemo retke, isto osim što imamo ovdje na PowerPoint prezentaciji, neke ćemo retke ipak i čitati. Znači, otvorimo knjigu Izlaska, prvo poglavlje, 8. redak. Znači, Izlazak, prvo poglavlje, 8. redak, gdje stoji: ustade tada nad Egiptom novi kralj koji nije poznavao Josipa. To je bio neslavni Ramzes II, taj novi kralj, jel, koji se podigao nad Egiptom i koji nije poznavao Josipa, a koji je tlačio Izrael i, dakle, sa kojim se Mojsije morao, dakle, kasnije baviti. Ne znam da li ste to znali, ali njegova mumija je bila pronađena i sačuvana je do današnjega dana. Evo, tu ćemo vam je prikazati. I jednoga dana kada Ramzes II uskrsne, kad se vrati u život, on će možda imati priliku da vidi ovu svoju vlastitu mumiju. Fenomenalan porast djece Izraelove je uznemirio tog faraona. On je to naravno smatrao prijetnjom za sigurnost Egipta. Čitamo o tome u prvom poglavlju Izlaska. On je porobio i potlačio Hebreje, dakle, prisiljavao ih je na jedan težak rad, izdao je naredbe da se sve njihove muške bebe, kad se rode, muška djeca, da trebaju biti odmah kod rođenja ubijeni. Što je zapravo bio najvjerojatnije prvi pokušaj genocida u ljudskoj povijesti. Ali babice nisu surađivale sa tom naredbom i sa faraonom, jel? Mi čitamo, naime, u Izlasku 1.20, da unatoč, znači, to je faraonovoj naredbi, jel? Kaže da se narod množio i postajao je svemoćniji. Kada, dakle, taj plan je propao, faraon je izdao jednu zaista zlobnu i nemilosrdnu naredbu koja je jasno pokazivala njegovu izopačenost. Zapisana je, naime, u Izlasku, prvo poglavlje, 22. redak, znači Izlazak 1.22, o čemu se radi. Naime, od bilo kojeg Egipćanina se zahtijevalo da ako nađe bilo kojeg hebrejskog dječaka, da ga baci u Nil, u rijeku Nil, i da ga, znači, utuši, da ga utopi. Jel? Onda, je li ikakvo čudo, braćo i sestre i prijatelji, da su, kad sve te okolnosti sažmete, da su Hebreji zavapili ka Bogu svojih otaca? Oni su se vjerojatno sastajali, svaka grupa u svojoj obitelji, jel, tajno noću i ujedinjeno, dakle, vapili Bogu, molili sve svom Bogu, koji je zaista veliki vapaj uzlazio k nebu iz Egipta. Mi se ga čitamo u knjizi Izlaska, 3. poglavlje, 7. i 8. redak. Zatim mu, dakle, Mojsiju, je Gospod rekao: doista sam vidio muku naroda svoga koji je u Egiptu i čuo sam njegov vapaj zbog nadzornika njegovih, jer poznajem muke njihove, te sam sišao izbaviti ga iz ruke Egipćana i odvesti ga iz te zemlje u dobru i prostranu zemlju, u zemlju kojom teče med i mlijeko,
u mjestu Kananaca i Hetita, Amorejaca i Perižana i Hivijaca i Jebusejaca. Bilo je to veliko obećanje na temelju kojega je Kanan postao poznat onda kao obećana zemlja. Nakon toga je slijedio slijedila je konfrontacija faraona sa Mojsijem. Gdje je Mojsije zahtijevao da faraon pusti Izraelce, djecu Izraelovu, da idu. Faraon je naravno to tvrdoglavo odbio i Gospodin je, to znamo, nanio na Egipat 10 razornih pošasti, vrhunac kojih je, ili ta 10. pošast, je bila smrt prvorođenih. Tom prilikom je bio uveden obred Pashe, zbog čega su izraelski prvorođenci bili pošteđeni. I ta posljednja ili 10. pošast koja je ubila sve prvorođeno u Egiptu, na koncu je slomila faraonovu tvrdoglavost. Naime, njegov ljubljeni prvorođeni sin, njegova radost, njegov ponos, princ i prijestolonasljednik Egipta, umro je sa drugima. On je sada poticao djecu Izraelovu da napuste Egipat, da ga napuste brzo. Oni su bili spremni. Upravo su jeli paskalno janje sa bokovima koji su bili opasani, sa obućom na svojim nogama, štapovima u svojim rukama. Jeli su je u žurbi, očekujući da će, kako to stoji u Izlasku 12. poglavlje 11. redak, morati napustiti u žurbi Egipat. I sada, pod vodstvom Mojsija, ustali su se i počeli taj izlazak kao jedan čovjek. Mi čitamo u Izlasku 12. poglavlje 37. i 38. redak. Zatim su sinovi Izraelovi otputovali iz Ramzesa prema Sukotu oko 600.000 pješaka, koji su bili muškarci, pored djece. A s njima je pošlo i mješovito mnoštvo, te stada i krda i jako mnogo stoke. Kakav spektakl, da ga, braća i sestre, je to moralo biti, cijela nacija. Zamislite si, oko 3 milijuna ljudi, jel, sve zajedno. Cijela nacija je bila u pokretu. 3 milijuna muškaraca, žena i djece, osim pomiješanog mnoštva, marširalo je, jel, zamislite si, kroz Egipat. Sa svake strane te ogromne rijeke ljudi bili su pastiri koji su vodili ogromna stada ovaca i stočari koji su tjerali desetke tisuća stoke. Sigurno da je se ostala jedna napetost u zraku, jedan osjećaj ovoga uzbuđenja. Nisu mnogi baš govorili. Taj njihov marš, to njihovo koračanje zajedničko, mora da je bilo poput grmljavine koja se čula u daljini. Zatim, nakon što su prešli Crveno more sigurno, a egipatske vojske zajedno sa faraonom su bile uništene, djeca Izraelova su krenula prema Kananu, obećanoj zemlji. I naravno njihov put ih je vodio kroz ono što je nazvano u 5. Mojsijevoj 1.19 ili ponovljenom zakonu 1.19, što ih je
dakle, navelo taj put da idu, znači, svom onom piše velikom i strašnom pustarom. Velikom i strašnom pustarom. I također, ponovljeni zakon 32.10, ponovljeni zakon 32.10, gdje kaže da je to bila bezoblična i jeziva pustara. Zamislite se, jel? I oni su proveli gotovo godinu dana u blizini Sinaja, u blizini gore Sinaj. I oko otprilike godinu dana i 50 dana, znači godinu i 50 dana, nakon njihovog izlaska, znači iz Egipta, oni su dakle opet taj svoj tabor morali, znači, rasformirati i krenuti prema Kananu. Tijekom tog vremena imali su mnogo stajališta na tom putu. Onda također u tom međuvremenu su bile uvedene i ustanovljene službe u tabernakulu ili šatoru od sastanka. Mnogi zakoni i propisi su im bili dati i naučili su mnoge pouke, mnoge lekcije. I kad su na koncu, vidite, stigli do Kadeš Barne, što je bila granica obećane zemlje, oni su postigli napokon to vrijeme, nešto što je sličilo organiziranoj i dakle urednoj naciji. I bio je to stvarno dramatičan trenutak za djecu Izraelovu. Vrhunac njihovih nada bio je dakle ispred njih, ti ljupki zeleni brežuljci na horizontu, jel, ispred njih, mogli su ih vidjeti. Ovoga, ako je vidio i njihov otac, njihov praotac Abraham, kada mu je Gospodin rekao da promatra tu zemlju, u Postanku 13. poglavlje 14. do 17. redak, podigni sada oči svoje i pogledaj s mjesta na kojem si, prema sjeveru i jugu i istoku i zapadu, jer ću svu zemlju koju vidiš dati tebi i sjemenu tvome zauvijek. I učinit ću sjeme tvoje kao prah na zemlji. Pa ako može čovjek izbrojiti prah zemaljski, onda će i sjeme tvoje biti izbrojeno. Ustani, te prođi zemljom po dužini njenoj i po širini njenoj, jer ću je dati tebi. No, ovom prilikom, umjesto samo jednog para očiju Abrahama, 3 milijuna pari očiju djece Abrahamove je gledalo u tu istu zemlju. To je bila zemlja o kojoj je Josip govorio kada je bio na samrtnoj postelji u Egiptu, prema Postanku 50. poglavlje 24. redak, ja umirem, a vas će Bog sigurno pohoditi i odvesti vas iz ove zemlje u zemlju za koju se zakleo Abrahamu, Izaku i Jakovu. To je bila upravo zemlja o kojoj je Bog govorio Mojsiju kada ga je dakle zadužio da vodi djecu Izraelovu iz Egipta, nazivajući je dobrom zemljom i velikom, zemljom u kojoj teku mlijeko i med. I evo, dakle, oni su nakon godinu i 50 dana napokon stigli na samu granicu te zemlje. Sve što su sada trebali učiniti bilo je da krenu i daju, uzmu u posjed. Iako je zemlja već bila nastanjena sa drugim narodima, to im ne bi trebalo predstavljati problem. Zar dakle svemogući Bog koji im je daje ih nije uvijek iznova uvjeravao da je ona bila njihova? Zar dakle ne može Bog koji je tako lako
i praktički nedavno prije godinu i 50 dana uništio egipatske vojske zbog njih, također raspršiti i te neprijatelje pred njima. Bilo bi logično tako razmišljati, jel tako? Ali nije se činilo logičnim njima, koji su sve donedavno bili robovi. Oni su trebali nekakvo dodatno zasiguranje, dodatno jamstvo. Stoga su predložili da se izvidi zemlja prije nego što se usude ući u nju. Znači, da najprije vide, jel? Da li je zaista bila dobra i plodna, i dakle da onda odluče jesu li stanovnici bili takvi da će oni biti u stanju da, znači, ih poraze i istjeraju iz te zemlje. Stvarno, to se činilo dosta neobičnim za učiniti, za uraditi s njihove strane. Pa zar nisu već bili uvjereni i u jedno i u drugo? Zar dakle im nije Gospodin opetovano rekao da je to bila dobra zemlja i njihova, samo da je trebaju uzeti, on im ju daje. Pomislili biste da bi uzeli Gospodina za njegovu riječ. Ipak oni su poslali 12 uhoda, znači jednoga iz svakog plemena, među kojima su bili Kaleb i Jošua. Nakon 40 dana ispitivanja zemlje, uhode su se vratile i podnijele svoj izvještaj. Oni su bili jednoglasni, da kažemo, s obzirom na činjenice. To je zaista bila nadasve dobra zemlja. I kao dokaz toga oni su donijeli nešto od plodova te zemlje, dakle tih 12 uhoda, jel? Nakon što su se vratili. Dakle, grožđa, šipaka, smokava, koji su bili ogromni i izuzetne kvalitete. Na primjer, jedan grožđa bio tako velik da takve veličine i težine zapravo da su ga trebali objesiti na jednu, dakle, kao što vidite i na slici, na, dakle, motku, da je onda dvojica nose. Jel? Također, uhode su se složile da je zemlja bila snažna i spremna za rat, da su živjeli u dakle visoko ograđenim gradovima sa visokim zidinama, jel? I da su neki ljudi bili velike veličine. Dakle, svemu tome postojalo je, da kažemo, postojalo je slaganje. Dakle, slagali su se oko toga svega. Ali, znate, ono što je sada zapanjujuće u cijeloj toj priči je vidjeti kako različite osobe mogu uzeti isti niz činjenica i na temelju njih donijeti suprotne zaključke. Ako otvorimo brojeve 13.31, znači brojevi, 13. poglavlje, 31. redak, ali oni ljudi koji bijahu uzašli zajedno s njim rekoše: ne možemo ustati protiv toga naroda, jer su oni jači od nas. Ali dvojica od njih su došla do sasvim drugačijeg zaključka. Prema retku 30. isto ovdje u brojevima 13. poglavlje, znači redak 30. kaže da su ta dvojica rekli: pođimo odmah gore i zauzmimo je, jer smo itekako sposobni nadvladati je. I onda su obojica, i Jošua i Kaleb, stali pred narod
i izrekli su sljedeće riječi zapisane znači u brojevima 14. poglavlje, 7. do 9. redak. Zatim su rekli svojoj zajednici sinova Izraelovih govoreći: Zemlja kroz koju smo prošli da je istražimo izvanredno je dobra zemlja. Ako mi Gospodu omilimo, tada će nas on dovesti u tu zemlju i dati nam je. Tu zemlju u kojoj teče med i mlijeko. Samo se nemojte buniti protiv Gospoda, niti se ne bojte naroda te zemlje, jer oni su zaloga i kruha za nas. Zaštita njihova ih je napustila, a s nama je Gospod, ne bojte ih se. Kako je narod reagirao? Narod je odbacio optimizam Kaleba i Jošue. I što, čak su htjeli ih kamenovati. Čak su ih htjeli kamenovati. Jer su izrazili taj optimizam. Umjesto toga oni su prihvatili zao i pesimističan izvještaj desetorice uhoda i postali su krajnje obeshrabreni. Plakali su govoreći prema brojevima 14.2, znači brojevi 14.2 kaže da su govorili: dao Bog da smo pomrli u zemlji egipatskoj, ili dao Bog da smo pomrli u ovoj pustari. Oni su se pobunili protiv Boga. Vidite, koji je samo 5 mjeseci prije demonstrirao svoju snažnu moć u njihovu korist izbavljajući ih iz Egipta, govoreći prema trećem retku, znači brojevi 14.3. Zašto nas Gospod dovodi u tu zemlju? Da padnemo od mača, tako da žene naše i djeca naša postanu plijen. Zar nam ne bi bilo bolje da se vratimo u Egipat? Oni su se pobunili protiv Mojsija, govoreći prema knjizi Brojevi, 14. poglavlje, 4. redak: postavimo si vođu i vratimo se u Egipat. Stvarno nevjerojatno, zar ne? Stvarno nevjerojatno. Zamislite si, nalaze se na samoj granici obećane zemlje. Prigoda koja je trebala biti najsretnijim trenutkom u njihovom životu. A umjesto toga, oni su smatrali svoju situaciju beznadnom nesrećom, beznadnom katastrofom. Gospodin je bio veoma nezadovoljan s njima. On je jako negodovao zbog toga, zbog te situacije. Mi čitamo u brojevima 14. poglavlje, 11. redak. Dakle, brojevi 14.11. Tamo kaže: dokle će me ovaj narod izazivati i dokle će trajati da mi uza sva znamenja koja sam među njima iskazao povjeruju? Tako, vidite, Gospodin reagirao. I znate, Gospodin je njih sada uzeo za riječ. Dakle, oni su rekli, to smo čitali, jel, malo prije u tekstu, jel, ovoga, gdje kaže da su rekli: opet ćemo se, vratit ćemo se na taj tekst, gdje su rekli, znači, ovoga, da umru u pustoši, jel? Zar bolje da nismo umrli u pustoši, jel, nego sad što smo došli u ovu situaciju, jel? I to je, dakle, bila faktički osuda koju su oni sami sebi, da kažemo tako, donijeli, jel? Gospodin je rekao ovako Mojsiju:
prema brojevima 14. poglavlje 28. do 31. redak. Reci im, tako ja bio živ, govori Gospod, kako ste u moje uši govorili, tako ću vam i učiniti. U ovoj pustinji popadat će vaša mrtva tijela. I svi vi koji ste pobrojani prema svim vašim popisima od 20 godina starosti pa naviše, koji ste mrmljali protiv mene, vi nećete ući u zemlju za koju sam se zakleo da vas u njoj nastanim, osim Kaleba sina Jefuneova i Jošue sina Nunova. A vaše malene, za koje kažete da bi postali plijen, njih ću uvesti da upoznaju zemlju koju ste vi prezreli. Dakle, vidite, zbog njihovog kukavičluka i nedostatka vjere, oni su se pokazali nedostojnima. I sada moraju, vidite, napustiti tu obećanu zemlju koja je bila pred njima, jel? Već su bili na njenoj granici, zamislite se, moraju sada napustiti to, jel? I dakle, ostaviti to i vratiti se u tu strašnu pustoš. Moraju lutati njome 40 godina, sve dok, dakle, svi odrasli koji su tada živjeli, izuzev Jošue i Kaleba, ne umru. Tada će se njihova djeca vratiti i ući u obećanu zemlju. I sada, naravno, mi ćemo proći kroz tih 40 godina, dakle, oni tih godina njihovih iskustava u pustoši, jel? Ovoga, to je sada, znači, prošlo. Oni su se sada, dakle, opet vratili. Nalazimo ih opet na granicama Kanana, ali sada postoji velika razlika. Naime, sav taj buntovnički naraštaj je umro, kao što je Gospodin rekao. Njihov veliki vođa Mojsije također je umro i bio je sahranjen u zemlji, dakle, od ruku Božih u zemlji Moab. Ne zna se za njegov grob. Izrael se sada, dakle, sastojao od onih koji su bili ispod starosti, dakle, kada su bili ovdje 40 godina ranije, jel? I, dakle, njihova djeca koja su im se rodila u pustoši. Dakle, savijajuće ropstvo koje je karakteriziralo odrasle koji su izašli iz Egipta, bilo je eliminirano. Dakle, i tamo su, znači, bila samo dva muškarca ostavljena koji su se sjećali tih, dakle, groznih stvari iz Egipta kao odrasli ljudi. Dakle, i to su bili vjerni Jošua i Kaleb. Jošua je zamijenio Mojsija kao njihov božanski imenovani vođa. Mi čitamo u Jošui prvo poglavlje, prvi i drugi, i od 5. do 7. retka. A nakon smrti Mojsija, sluge Gospodnjega, dogodilo se da je Gospod rekao Jošui, sinu Nunovu, poslužitelju Mojsijevu, govoreći, moj je sluga Mojsije umro. Stoga sada ustani, prijeđi preko toga Jordana, ti i sav ovaj narod, u zemlju koju ja dajem njima, baš sinovima Izraelovim. Nitko neće moći opstati pred tobom u sve dane tvog života. Kao što sam bio s Mojsijem, tako ću biti s tobom i nikada te neću iznevjeriti, niti ću te napustiti. Budi jak i odvažan, jer ćeš ti ovom narodu razdijeliti u baštinu zemlju za koju sam se zakleo očevima njihovim da im je predam. Samo ti budi jak i veoma odvažan. Vidite, ponovno su bili spremni da uđu u obećanu zemlju, ali koje li razlike? Sada imamo snagu, pouzdanje, uvjerenje. Nema više zastrašenosti, jel? Oklijevanja, mrmljanja, prigovaranja. Njihov sjajan novi duh je
očitovan u Jošui, prvo poglavlje, 16. i 18. redak. Na to su oni odgovorili Jošui govoreći, sve što nam zapovjediš učinit ćemo. I kamo god nas pošalješ, poći ćemo. Svaki koji se pobuni protiv tvojih zapovjedi i ne posluša tvoje riječi u svemu što mu zapovjediš, neka bude pogubljen. Samo budi jak i odvažan. Zaista, koje li razlike? Umjesto da Jošua njih treba ohrabrivati, dakle, oni njemu kažu da on bude jak i odvažan. Njihov prvi cilj po prijelazu rijeke mora biti osvajanje Jerihona, grada koji je bio lociran oko 8 kilometara od Jordana. To je bio jedan visoko ograđeni grad, znači grad sa visokim zidinama i sa snažnom obranom koji je bio u stanju da se znači odupre opsadi. Dakle, oni moraju najprije uništiti taj Jerihon, jer ako to, da to nisu učinili, nego da su samo prošli mimo njega, na primjer, jel? Njihovi neprijatelji bi nedvojbeno koristili taj grad kao dakle, utvrdu iz koje su ih mogli napasti od pozada. Stoga je Jošua poslao dvojicu uhoda da promotre dakle, Jerihon i da ga izvijeste u vezi snage grada kao i u vezi duha njegovih stanovnika. Uhode su se naravno vratile pardon, i prema Jošui drugo poglavlje 24. redak kaže i rekli su Jošui, doista nam je Gospod predao u ruke svu tu zemlju, jer baš svi stanovnici te zemlje malakšu zbog nas. I već idućeg dana vojske Izraelove su se približile Jordanu i utaborile se na njegovim rubovima. Naime, bilo je to najgore vrijeme u godini u kojem se je dakle, trebalo prijeći tu rijeku. Zašto? Ta rijeka je bila tada u jednom poplavnom stanju. Dakle, se izlijevala preko obale voda. U normalnom stanju otprilike je bila široka 30 metara i plitka i dakle, moglo ju se onda prijeći. No, sada je bila otprilike, zamislite si, 150 metara široka u tom poplavnom stanju, jel? Dok je dakle, taj glavni kanal bio jako dubok i dakle, voda je brzo tekla jel, njime. A Izraelci nisu imali niti brodove, niti čamce, niti pontonske mostove, kao danas što vojske koriste, to ste čuli, jel, pontonske mostove, onda naprave kao most. Jel. Čak i da je postojao most i da su dakle, oni marširali preko njega, jedan po jedan uz drugoga, trebalo bi im otprilike 12 sati dana za to. I to bi onda uzelo više od 7 dana za 3 milijuna ljudi ili više Izraelaca da prijeđu. Ali dakle, vidite, to što je Jordan baš bio u tom, da kažemo, poplavnom stanju je stvarno bila sreća u nesreći. Zašto to možemo reći? Kanaanci, koji su bili svjesni približavanja Izraelaca, su znači, smatrali da je rijeka nepremostiva barijera u tom poplavnom stanju. Jel? Pa su onda se osjećali sigurnima. Da je bila plitka, i da ju se moglo prijeći, kao što obično zna biti, jel? Onda bi oni, znate, bili ovoga, možete biti sigurni u to, da bi oni već bili tamo sa svojim snagama, jel? Da odbiju invaziju. Izrael bi imao zaista ozbiljnu bitku sa dosta oskudnim oružjem protiv dobro opremljenog neprijatelja.
Ali dakle, to je, vidite, sve to je bilo spriječeno sa dakle tom nabujalom rijekom, jel, za koju su Kanaanci vjerovali da ju Izrael ne može prijeći. Ta, naime, bujajuća, jel, ovoga, i bučeća rijeka, mora da je bila stvarno zastrašujući izgled kad su to vidjeli ovi Izraelci, jel, koji su boravili u pustinji, jel, stanovnici pustinji, kad su vidjeli tu takvu rijeku u takvom poplavnom stanju. Jel. Ali ne postoji izvještaj, znate, da su se Izraelci uplašili i da su prigovarali zbog toga prijelaza, kao što su učinili njihovi očevi 40 godina prije. Oni su naprosto, možemo reći, počivali u Gospodinu i znači ovisili su o njemu da ovoga, i oslonili se na njega da im on pokaže što treba biti učinjeno. Jošua je poslao svoje službenike među narod da im da uputu u vezi plana, u vezi procedure koju će slijediti, znači, a koje on primio od Gospodina. Toliko je velika bila vojska Izraelova da je to zato trebalo 3 dana da se njih obavijesti u vezi sa svim tim. Danas sa suvremenim, dakle, radijom i drugom opremom, jel, to se može učiniti gotovo istovremeno. Jel? Inače, upute su bile jednostavne. Svećenici su trebali uzeti kovčeg saveza i umarširati u rijeku koja će se odmah tom prilikom, koja će odmah tom prilikom presušiti čim oni, znači, se približe. I tada će djeca Izraelova preći preko suhog tla. Dakle, bila je data zapovjed i svećenici, noseći sveti kovčeg, su se polagano približavali rijeci. Svako oko bilo je na njima. Kako su se bliže i bliže, jel, dolazili k toj rijeci u tom nabujalom stanju? Hoće li ona presušiti pred njima, kao što je Gospodin bio rekao? Uzbuđenje se osjećalo u zraku. Svećenici su došli do samoga ruba vode i ništa se nije dogodilo. Voda se nije povukla. Tajac je vladao među vojskama Izraelovim koji su sve to promatrale. Ali svećenici, vidite, nisu oklijevali. Oni nisu prestali ići naprijed. Zapovijed je, znači, bila da umarširaju u rijeku. I to je bilo ono što su oni činili. I sad pazite ovo. To se vidi i ovdje na ovoj slici, jako dobro prikazan umjetnički prikaz, jel, ali baš to dobro prikazuje. Čim su u stvarnosti stupili u vodu, dogodilo se čudo. Voda se je naprosto počela povlačiti, vidite, od njihovih nogu. Svaki korak kojeg bi napravili dalje, voda bi se sve više i više razdvajala. I kako su, dakle, išli dalje, nivo vode je padao. I dakle, taj zvuk rijeke je nestao, struja je usporila. I kada su, znači, se približili glavnom koritu tog, znači, bujajućeg, te bujajuće struje, ona je naprosto se pretvorila u jedan mlitavi potok koji je brzo presušio. I kada su na koncu stupili na taj najniži dio riječnog korita, voda je u cijelosti nestala. Kad su dosegnuli taj, znači, centar, znači središte rijeke, svećenici sa arkom su se zaustavili i stajali su na suhom tlu. Djeca Izraelova su promatrala sve to. Možete zamisliti sebe, ja i vi sad da smo tamo, da to promatramo, jel? Pa to bi bilo fascinantno nešto, jel? Za vidjeti sigurno nešto nevjerovatno. I onda je bio dat znak
milijunima Izraelaca koji znači su bili na obali sa svih strana, koliko se dakle moglo vidjeti okom, da brzo pređu preko, a dakle čak ni dakle im noge ne budu ovlažene sa vodom, zamislite si to, jel? I kada su svi prešli sigurno, svećenici noseći arku su znači dovršili prijelaz. I sada, prije nego su zapanjene oči Izraelaca, i sad znači pred zapanjenim očima Izraelaca, se proces u biti preokrenuo. Naime, sa svakim korakom svećenika, znači kad su izlazili iz korita rijeke, voda je ponovno počela teći. I povećavala se sve više i više, kako su oni izlazili, ovoga, i čim su dospjeli na drugu stranu, Jordan je ponovno postao, dakle, bujalom, nabujalom rijekom, kakvo je bilo i prije, kakva je bila i prije. Zaista, kakav veličanstveni osjećaj je to moralo biti, jel? Tada, zamislite si ovoga, napokon, ušli su u obećanu zemlju. Oni su to čekali mnoge, mnoge godine, teške godine, sanjali su o tome, čeznuli su za time. Kada god su stvari pošle u pogrešnom smjeru tijekom njihovog lutanja pustinjom, kada su bili gladni i žedni i kad su bili umorni, kako su dakle često sigurno puta vjerovatno rekli, jednog dana ćemo doći u tu zemlju kojom teče mlijeko i med, koji nam je Gospodin obećao. I svaki puta kada su kretali iz jednog mjesta u drugo, jel, pa kad bi tabor morao opet se rasformirati, jel, pa ići dalje, svaki puta kad se to događalo, jel, sigurno da mora da su rekli, jednoga dana nećemo trebati ove šatore kad dakle dođemo u tu predivnu obećanu zemlju, više nećemo lutati, mi ćemo graditi kuće i živjeti pod našom vlastitom lozom i smokvom, dakle u jednoj zemlji rijeka i jezera. I evo, sada vrijeme je napokon došlo, oni su u stvari hodali već obećanom zemljom, jel? Ovoga. I tada dakle je došlo osvajanje Jerihona, kad se desilo opet jedno drugo nevjerovatno čudo, što će biti vjerovatno tema jedne od naših idućih propovjedi. A sada, braćo i sestre, prijatelji, razmotrimo neke pouke. Kao i u slučaju tolikih mnogih drugih biblijskih izvještaja, i ovaj nam daje prije svega generalni općeniti nacrt božanskog plana. Kao što je faraon tlačio Izraelce, Sotona je bio okrutan i žestoki nadzornik. On je porobio i izopačio ljudsku rasu, kao što poslanica Rimljanima 8.21 kaže, čovječanstvo je pod ropstvom raspadljivosti. Kao što su Izraelci vapili pod njihovim teretima, znači i uzdisali i vapili k Bogu u svojoj tjeskobi, mi čitamo u Rimljanima 8.22 da cijelo stvorenje uzdiše i da je u porođajnim bolima sve do sada. Kao što je faraon odbio pustiti djecu Izraelovu da idu, mi čitamo o Sotoni
u Izaiji, 14. poglavlje, 17. redak, znači Izaija, 14.17. Čitamo o Sotoni, kaže, koji nije otvarao zatvor svojim uznicima. Jel? Cijelo čovječanstvo je znači bilo zatvoreno u zatvorskoj kući grijeha i smrti. I zar to faraonovo nemilosrdno ubijanje muških beba u Izraelu nas ne podsjeća na od Sotone inspirisani masakr beba u Betlehemu od strane Heroda? Pashalno janje bilo je zaklano kao rezultat rezultat čega je bilo to da je faraon popustio i pustio ih da idu u obećanu zemlju. Slično tome, Isus je bio žrtvovan kao janje Božje koje oduzima grijeh svijeta prema Ivanu 1.29. Ljudska rasa bila je otkupljena i milenijsko kraljevstvo je postalo njihovim slavnim izgledom. Ali kao što Izrael nije ušao odmah, nego je lutao u pustinji 40 godina, tako isto je čovječanstvo je nastavilo lutati pustinjom grijeha i smrti 2000 godina nakon što je Isus umro. Kao što su djeca Izraelova na koncu stigla do nabujale rijeke Jordan, imajući pred sobom, vidjeli su obećanu zemlju, jel? Čovječanstvo je, vidite, sada, u ovom trenutku čovječanstvo je pred samim mesijanskim kraljevstvom. Kada, kao što to čitamo u Evanđelju po Luki, 21. poglavlje, 25. i 26. redak, kaže, a na zemlji tjeskoba naroda i smetenost huka mora i valova. Kaže, ljudima će srca klonuti od straha. Onda u vezi toga nevjerovatnog čuda isušivanja Jordana i prelaska djece Izraelove sigurno u obećanu zemlju. Antitip tog čudesnog događaja je netom pred svijetom. Kao što su te nabujale vode Jordana splasnule pred svećenicima koji su nosili sveti kovčeg, slično tome, kraljevsko svećenstvo, Krist, glava i tijelo, će donijeti mir svijetu kada čovječanstvo dosegne svoj vrhunac. Oni će biti uvedeni, kraljevsko svećenstvo će ih uvesti, svijet čovječanstva, u njihovu obećanu zemlju, veličanstveno mesijansko kraljevstvo. Kao što čitamo u psalmu 107. od 28. do 30. stiha, tada su zavapili Gospodu u nevolji svojoj i on ih je izveo iz tjeskoba njihovih. On obraća oluju u tišinu i valovi su se njeni smirili. Onda su se veselili što su se smirili. Tako ih dovodi u njihovu željenu luku. U daljnjoj slici Jordan predstavlja, braćo i sestre i prijatelji istine, adamsku smrt koja će ustupiti mjesto pred velikim kovčegom saveza kojega nosi kraljevsko svećenstvo po redu Melkizedekovu, a što će omogućiti čovječanstvu da prijeđe u mesijansko kraljevstvo. Kao što su djeca Izraelova po prijelazu Jordana osvojili i potpuno uništili Jerihon, čovječanstvo će tijekom milenijskog doba pobijediti svaki ostatak adamskog grijeha u svojim bićima. Tada će novi svijet
biti zaista dobra, prostrana zemlja. Zemlja kojom teče mlijeko i med. Eden će biti obnovljen. I to širom svijeta. I zemlja će biti ispunjena sa spoznajom o slavi gospodinovoj, kao što vode pokrivaju mora, prema Habakuku, drugo poglavlje, 14. redak. U knjizi proroka Izaije u 25. poglavlju, 6. retku, čitamo o tom vremenu, Izaija 25.6. I priredit će gospodin nad vojskama na ovoj gori svim narodima gozbu od pretiline, gozbu od odležanih vina, od pretiline pune moždine, od dobro pročišćenih odležanih vina. Na to Mihej 4. poglavlje, 4. redak, dodaje simboličnim jezikom: nego će sjediti svaki čovjek pod lozom svojom i pod smokvom svojom i nitko ga neće plašiti, jer su to rekla usta gospoda nad vojskama. Ali osim, vidite, ovog općenitog nacrta božanskog plana, kojeg možemo vidjeti u tom događaju, jel? Dijelovi ove biblijske pripovijesti o kojoj smo danas govorili u našoj propovjedi također opisuje i pravac crkve, Kristove nevjeste. Naime, u ovoj slici ili tipu Egipat predstavlja svijet i faraon predstavlja Sotonu, koji je bog ovoga svijeta. Kao što su djeca Izraelova bila u Egiptu, ali nisu bili Egipćani, tako je i gospodinov narod u svijetu, ali nije dio ovoga svijeta. Kao što su Izraelci bili opterećeni sa teškim radom i vapili za olakšanjem i oslobođenjem, tako isto i ovi, znači članovi crkve, čuju i slušaju gospodinov poziv iz Mateja 11.28. Matej 11.28. Dođite k meni svi koji ste izmučeni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Međutim, crkva je, ako ćemo biti malo konkretniji, predstavljena sa izraelskim prvorođencima. I zato je, vidite, u Hebrejima 12.23 nazvana crkvom prvorođenih, čija su ime imena zapisana na nebu. I kao što je pashalno janje, kada je bilo, znači, zaklano i njegova krv poškropljena po, dakle, domovima gdje su bili izraelski prvorođenci, jel, da spasi prvorođence Izraela, Isus je umro kao otkupnina i zasluga njegove žrtve bila je primijenjena u korist crkve prvorođenih. Kao što čitamo u 1. Korinčanima, 5. poglavlje, 7. redak, znači 1. Korinčanima, 5.7, tu kaže, veli, jer je Krist naša pasha već žrtvovan za nas. Mi smo opravdani i pokriveni sa haljinom Kristove pravednosti i izbavljeni iz ropstva grijeha i smrti, baš kao što je i Izrael bio izbavljen iz Egipta. Zaista, kako smo samo sretni što smo oslobođeni tog bremena. U našem izlasku iz Sotonine vlasti, mi smo vođeni Isusom Kristom, većim Mojsijem, kojega je Mojsije predočavao. Crveno more, u kojemu su, znači, faraonove vojske izginule, je tip druge smrti, kojoj, dakle, crkva će umaknuti, ali koja će biti na koncu sudbina Sotone i svih njegovih
spremnih zastupnika koji su na njegovoj strani. Putovanja djece Izraelove u pustinji, dakle kad su putovali, lutanja zapravo pustinjom dok su išli prema obećanoj zemlji, zemlji kojom teče mlijeko i med, također opisuje pravac crkve. Mi isto tako imamo, vidite, obećanu zemlju, nebesko kraljevstvo, zemlju slave, časti i besmrtnosti, prema kojoj mi putujemo. Mi čitamo u 2. Petrovo 1.4 da su nam data nada sve velika i dragocjena obećanja po kojima možemo postati sudionicima božanske prirode. Isus je govorio o našoj obećanoj zemlji kada je rekao u Ivanu 14, 2 i 3: u kući moga oca ima mnogo stanova. Idem pripremiti mjesto za vas, da tamo gdje sam i ja, i vi također budete. Kao što su Izraelci u pustoši jeli manu i pili vodu iz stijene, i mi smo izobilno opskrbljeni sa dnevnom nebeskom manom, duhovnom hranom, hranom u pravo vrijeme. I dakle, pijemo čistu vodu istine. I kao što su dakle bojažljivi Izraelci bili, da kažemo, disciplinirani kroz tih 40 godina putanja, lutanja pustinjom, kroz ta iskustva koja su doživjeli, jel? Tijekom kojeg vremena su, znači, stari i buntovni bili eliminirani, a nacija se obnovila. Gospodinov narod, vidite, sa ove strane zavjese je također podložen discipliniranju, disciplinskoj stezi, odgajanju, kažnjavanjem. Sve znači dok naše stare prirode ne budu preobražene i mi ne sazrijemo kao nova stvorenja o kojima je pisano ono što je staro prošlo, sve je novo nastalo prema 2. Korinčanima 5.17. Mi možemo smatrati na bujalu rijeku Jordan da to zapravo predstavlja posvećenje u smrt koje se je zahtjevano, znači, od onih koji će postati novim stvorenjima u Kristu Isusu, koji, znači, postaju nasljednicima nada sve velikih i dragocjenih obećanja. To je sugerirano sa činjenicom, dakle, da je upravo, vidite, u rijeci Jordan Isus simbolizirao svoje posvećenje. Baš kao što su Izraelova djeca našla neprijatelje u zemlji koje su morali eliminirati, posvećeno Božje dijete ima neprijatelje koje moramo pobijediti, svatko od nas, braćo i sestre. Mi kao Božja djeca moramo se boriti protiv slabosti, protiv nesavršenosti, zlih stavova i želja stare prirode. One, kao što apostol objavljuje u 1. Petrovoj 2.11, kaže, ratuju protiv duše te želje, jel? I ti zli stavovi i te slabosti. Ratuju protiv duše, protiv novog stvorenja. Stoga nam je rečeno u 1. Timoteju 6.12 da vodimo dobru borbu vjere da se čvrsto uhvatimo vječnog života. I u 1. Timoteju 1.18 istoka nam je rečeno da vodimo dobar rat. I kao što su djeca Izraelova nakon svog ratovanja konačno ušli u počinak, u obećanu zemlju, tako isto proslavljena crkva nalazi počinak u nebeskom kraljevstvu. Razmotrimo, braćo i sestre, sada neke od dragocjenih osobnih pouka koje se nalaze u ovom biblijskom izvještaju o kojemu smo govorili u današnjoj propovjedi. A dakle, koji je zapisan za upozorenje nama, pouke koje će nam pomoći da ne padnemo.
Kod njihovog, sjećamo se, prvog dolaska na granice obećane zemlje, Izraelci, umjesto da su bili ushićeni, oni su bili užasnuti i nisu ušli u nju. Slično tome, neki duhovni Izraelci se približavaju Jordanu posvećenja i hvataju, znate, letimično dobiju uvid u obećanja, u te obećane, znači slave sa one strane, zavjese. I šta se desi? Oni se uplaše da bi išli dalje. I kao što Izraelci su poslali uhode, tako i oni sjednu i počnu računati trošak. Ali sjede predugo, računaju previše, poput onih 10 uhoda, oni krivo protumače činjenice. Oni vide samo zastrašujuće divove protivljenja i očaja. Umjesto da uzmu Gospodina za njegovu riječ i da vjeruju u njegovom obećanju, prema Hebrejima 4.16 nam kaže, dobit ćemo milost u svako vrijeme potrebe. I umjesto da vjerujemo u to, da uzmemo Gospodina za njegovu riječ, neki od Gospodinove drage djeca njegovog naroda se žele vratiti natrag u Egipat. I kao rezultat moraju trpjeti mnoga zamorna pustinska iskustva koja su mogli izbjeći prije prilaska Jordana. Neki nikada ne pređu, nego padnu u pustinji. Izgube uzvišeni poziv vraćanjem natrag. Imamo na umu ovaj primjer. To će nas čuvati od padanja, braćo i sestre. Kao što je bila Božja dobra volja da da obećanu zemlju djeci Izraelovoj, ako to žele, da uđu u nju, imajmo na umu Isusove riječi iz Luke 12.32. Luka 12.32, gdje stoji: ne boj se, stado malo, jer svidjelo se ocu vašemu dati vam kraljevstvo. Nemojmo s toga oklijevati. Baš, kako je rekao Kaleb prema Brojevima 13.30, znači Brojevi 13.30. To ćemo otvoriti u Bibliji. Pođimo odmah gore i zauzmimo je, jer smo itekako sposobni nadvladati je. Također, neka bismo imali, dakle, vjeru kao i Pavao, prema Filipljanima 4.13, on je rekao ovako, Filipljanima 4.13, sve mogu po Kristu koji me jača. Pavao je, vidite, vjerovao da Bog će izvršiti svoje obećanje. Kada je rekao u 2. Timoteju 1.12, dakle 2. Timoteju 1.12, kaže: jer znam kome sam povjerovao i uvjeren sam da je on sposoban za onaj dan sačuvati ono što sam mu povjerio. Dakle, od svih ljudi u svijetu, da ga braćo i sestre i prijatelji, Gospodinov narod bi trebao biti najoptimističniji. Da li mislite da vas je Gospodin pozvao sa uzvišenim ili nebeskim pozivom, a da vam ga nije namjeravao dati? Da li mislite da je on spreman dati vam svaku pomoć da to postignete?
Oni od Izraela kojima je nedostajala vjera i revnost da odmah uđu. Dakle, bili su osuđeni da trpe nevolju u pustinji. Za nas to ne podsjeća na veliko mnoštvo o kojemu je zapisano u Otkrivenju 7.14. To su oni koji su došli iz velike nevolje. Budimo odlučni, braćo i sestre, da ne budemo od te klase. Umjesto toga, oponašajmo duh Izraela kada su se približili Jordanu po drugi puta. Sa punom sigurnošću vjere, kao što Pavle spominje u Hebrejima 10.22. I kao što su, znači, oni rekli Jošui, tako i mi recimo Gospodinu, sve što se zapovjedio, mi ćemo učiniti. Kamo nas god pošalješ, ići ćemo. To je pravo posvećenje. Znači, bespogovorna, spremna i potpuna poslušnost. To je bio Isusov stav. Kada je on došao na Jordan, svoj Jordan posvećenja, kao što čitamo u psalmu 47. 8. stih, tada sam rekao, evo, dolazim, o meni je u svitku knjige zapisano. Uživam izvršiti volju tvoju, Bože moj. Da, zakon je tvoj u srcu mome. Ako to budemo činili, mi ćemo naslijediti Božja ohrabrenja Jošui. Stoga sada ustani, prijeđi preko toga Jordana. Nitko neće moći opstati pred tobom u sve dane tvog života. Nikada te neću iznevjeriti, niti ću te napustiti. Samo ti budi jak i veoma odvažan. Kao što su djeca Izraelova našla rijeku u tom nabujalom stanju, poplavnom stanju, jel, bila je poplava, i naizgled nemogućim zaprijeći, jel, tako i sam vidite i dijete Božje ponekada se susreće sa situacijama u ovom životu koje se stvarno mogu učiniti nemoguće da ih se riješi. Naime, dakle, te nabujale rijeke okolnosti mogu se činiti nepremostivom barijerom za kršćanski napredak. Ali baš kao što su rijeke Jordana se smanjile pred svetim kovčegom, prepreke koje nam se čine nepremostivima, u stvari, u biti, na koncu će nestati pred Gospodinovim providnostima. Vjerujte da je tako. To, ja ću to reći iz svog iskustva, ne bi ovo govorio da nisam 100% uvjeren u to, jer sam se mnogo puta u životu, znate, uvjerio u to. Da ono što mi se činilo nepremostivim je stvarno s Gospodinovom providnošću, sa svetom arkom Božjom u simboličnom smislu koju sam nosio, nestalo naprosto preda mnom. Jel? Nemojmo zaboraviti također i to, da ga braćo i sestre, da je ta rijeka u nabujalom stanju spriječila neprijatelja da napadne Izrael. Ovo je jedna jako dobra misao koju bi trebali upamtiti. Tako vidite je isto i sa nama. Te najizgledne katastrofe, da kažemo tako, i nesreće, jel, i prepreke koje su dopuštene od Gospodina, jel, često se, znate, preokrenu u blagoslovu nesreći. Tko zna od čega nas možda Gospodin štiti, jel? Ja sam puno puta to isto doživio, vjerujte. Baš je to živa istina, evo. Zaista je to istina. Stoga ovoga, kao što piše u 1. Petrovoj 4.12, znači 1. Petrova 4.12, ljubljeni, nemojte se, kao da vam se što neobično događa, čuditi ognjeno iskušenju što Bog ti među vama, da vas iskuša. Postoji dobar razlog za sve što se događa djetetu Božijem. To nikada nije nešto neobično, što kaže ovdje, jel, u ovome tekstu.
kao što su svećenici koji su nosili, znači, kovčeg, umarširali u rijeku, dok je ona još tekla. Tako ćemo, gledajte, i mi trebati se odvažno suočiti s našim problemima i umarširati u njih, snažni u Gospodinu i u sili njegove moći, prema Efežanima 6:10. Samo to pokušajte i vidjet ćete, neće li oni naprosto nestati pred vama. Amen. Nemojte također zaboraviti da mi također nosimo kovčeg saveza. Možda ćemo malo zamočiti naše noge, to je istina, ali vode nas neće preplaviti. Jer vidite, nama je zasigurano prema Izaiji 43. poglavlje, 2. i 3. redak. Kad preko voda prelaziš, ja ću biti s tobom. I preko rijeka one te preplaviti neće. Jer ja sam Gospod Bog tvoj, sveti Izraelov, tvoj spasitelj. Gospodin je obećao počinak za djecu Izraelovu. Obećana zemlja bio je taj obećani počinak. On je rekao Mojsiju, ako otvorite Izlazak 33:14, dakle Izlazak 33:14, moja prisutnost će ići s tobom i ja ću ti dati počinak. Apostol Pavao u 3. i 4. poglavlju poslanice Hebrejima izvlači pouku iz iskustava Izraela kada su oni vrijeđali Gospodina i iz njihovog neuspjeha da odmah dobiju obećani počinak. Mi čitamo u Hebrejima 3. poglavlje od 8. do 11. retka. Ne otvrdnjujte srca svoja kao u onoj pobuni, u dan iskušenja u pustinji, kad su me iskušavali očevi vaši, isprobavali me, a 40 su godina gledali djela moja. Zato sam se ražalostio na onaj naraštaj i rekao, uvijek su u zabludi u svojem srcu. I sami nisu upoznali moje puteve. Tako sam se zakleo u gnjevu svome, neće ući u moj počinak. Zatim apostol ističe razlog zašto Izrael nije našao počinak. A to je bio koji razlog? Nedostatak vjere. I on potiče nas da i mi ne padnemo po tom istom pitanju. Dalje čitamo isto u 3. poglavlju od 12. do 14. retka. On kaže, pazite, braćo, da ne bi u kome od vas srce bilo zlo, nevjerno, udaljavajući se od Boga živoga, nego opominjite jedan drugoga svaki dan dok se još zove ono danas, da netko od vas ne bi otvrdnuo za vodljivošću grijeha. Jer smo postali sudionici Kristovi, ako onaj početak pouzdanja čvrsto zadržimo do kraja. I dalje u 18. i 19. retku u istom poglavlju stoji, kaže, a kojima se je zakleo da neće ući u njegov počinak? Ako li ne onima koji nisu vjerovali? I vidimo da nisu mogli ući zbog nevjere. E sad, što je taj tako veoma važan počinak obećan djetetu Božijem? Pavao nam daje odgovor u Hebrejima 4. poglavlje, 10. i 11. redak. Jer tko je ušao u njegov počinak i sam je počinuo od dijela svojih, kao i Bog od svojih. Potrudimo se dakle. Vidite kada ovaj izraz je jako bitan, malo ćemo kasnije reći što to znači. Kaže, potrudimo se dakle ući u taj počinak, da ne bi tko pao po primjeru na tu nevjeru.
Kada vidite, mi pređemo Jordan posvećenja, mi prestajemo od naših vlastitih dijela u smislu da odustajemo od naše vlastite volje, braćo i sestre i prijatelji. Znači, mi se odričemo svakog zemaljskog interesa podređujući ih gospodinovoj volji. Stvari koje su nam prije bile važne, stvari koje su možda kod nas uzrokovale tjeskobne misli, su sada predane gospodinu s potpunom sigurnošću i povjerenjem da će on, dakle, se pobrinuti za sve to. Mi smo poslušali nalog iz psalma 37. Gledajte, molim da otvorimo taj psalam 37. 5. stih. Dakle, psalam 37. 5. stih. Kaže, povjeri put svoj gospodinu i uzdaj se u njega. Vidite. I on će to ostvariti. Ali taj obećani počinak uma ne dolazi nama tako lako, znate, i automatski odmah čim se mi posvetimo, čim napravimo posvećenje, čim pređemo naš Jordan posvećenja. Naime, moramo se potruditi za taj počinak, kao što piše ovdje. Kaže, potrudimo se, dakle, ući u taj počinak. Jel? Baš kao što su, znači, i djeca Izraelova morala voditi bitku nakon prilaza Jordana. Zato Pavao kaže, potrudimo se, dakle, da uđemo u taj počinak. Jel? Vidite, mi moramo obuzdavati naše misli, braćo i sestre. Mi moramo obuzdavati naše misli. Mi moramo naprosto svjesno razvijati taj počinak u našem umu temeljeno na vjeri. Temeljeno na vjeri. Mi moramo raditi na tome. E sad, kako to možemo učiniti? Postoje neke praktične, da kažemo, praktični koraci, praktična procedura koju možemo slijediti. Naprimjer, ako utvrdimo da smo jako zabrinuti oko nečega na što ne možemo utjecati, što ne možemo kontrolirati, neka bismo, braćo i sestre, odmah, bez ikakvog oklijevanja, znači u molitvi, stavili tu stvar u gospodinove ruke i počivali u spoznaji da je to u njegovim dobrim rukama. To je, vidite, način o kojemu Pavle govori u Hebrejima 4.16. Molim da to otvorimo, taj tekst Hebrejima 4.16. Gdje on kaže, pristupajmo stoga smjelo prijestolju milosti da primimo milosrđe i nađemo milost za pravodobnu pomoć. No, ako taj naš nemir se nastavlja i dalje, sljedeći korak koji trebamo napraviti jeste da idemo k Svetom pismu. Uzimo Bibliju, uzimo Sveto pismo i podsjetimo se na takva obećanja kao što su, recimo, iz 1. Petrove 5.7, gdje kaže, baci svoju brigu na njega jer se on brine za tebe. Također isto u psalmu 55. 22. stih, tamo isto čitamo, znači psalam 55. 22. stih kaže, prebaci svoje breme na gospodina i on će te održati. Neće on nikada dopustiti da posrne pravednik. Onda isto psalam 91. 11. stih. Psalam 91. 11. stih, jer će on anđelima svojim za tebe zapovjediti da te čuvaju na svim tvojim putovima. I također 121. psalam 7. stih, gospodin će te očuvati od svakoga zla.
on će očuvati dušu tvoju. Ne, postoje još mnoge, mnogi drugi takvi tekstovi, vidite, koji će vam donijeti jedno ponovno uvjerenje, jedno ohrabrenje, jedan spokoj uma, ako ih budete čitali, jel, ja i vi. I naravno ponavljali ih kasnije sebi, jel, u našem umu. Sigurno, činiti to isprva će zahtijevati napor s naše strane, jel, rad s naše strane, ali ako ustrajemo u tome, to će nam naravno postati lakšim i čak i navikom. Jel? I naravno tada ćemo moći uistinu ući u taj predivan počinak vjere, braćo i sestre. Zaista postići to je krajnje vrijedno. Mi možemo, znate, recimo, ako radite nekakav jako naporan posao sa umorom i sa znojem na svome licu, no isto, u isto vrijeme vi možete imati taj počinak. Ili recimo možete biti očajno bolesni, ležati na krevetu sa bolovima, no ipak imati ovaj počinak. Jel? Znači, svaka zemaljska stvar koja možda, kroz koju prolazimo, jel, i nekako, nešto loše nam se događa i tako dalje, jel, ovoga, mi možemo dakle, prolaziti kroz to dakle, sa tim počinkom. Jel? Bez, znači, da nas uznemiri, bez da ovoga u najmanju ruku unese nemir u nas. Vrijeme nevolje u kojem se sada znači, nalazi cijeli svijet, koje je prorečeno za ovo vrijeme u kojem živimo, jel, će se sigurno još više pogoršavati. I dakle, anarhije će sve više i više biti na ulicama. No, kao što piše, vidite, u psalmu 46. Molim da otvorimo taj psalam, 46. U drugom i trećem stihu čitamo: zato se nećemo bojati ni ako se zemlja premjesti, ni ako se brda nasred mora prenesu. Premda huče vode njegove i komešaju se, premda se planine tresu od nadimanja njihova. No, mi ipak se nećemo bojati. Nemoguće, reći ćeš. Sve ovo sad, Miroslav, što si rekao, je nemoguće. Pitanje je da li ti govoriš istinu. Jel? Pa gledajte ovako. To se čini nemogućim. To izgleda nemogućim, znate. Zato je to i nazvano, kaže, mir Boži koji nadilazi ljudsko razumijevanje. Tako pišu u Filipljanima 4.7. Ali je moguće postići, zašto? Zato što isti taj redak tamo u Filipljanima dalje nastavlja da će taj mir, piše, čuvat naša srca i umove kroz Krista Isusa. Znači, vi i ja bi trebali biti u stanju također počivati u istini. E sad, o čemu se sad tu radi? Vi ne možete, to ja znam iz svog iskustva, budem vam rekao o čemu se radi, vi ne možete počivati u nečemu što se stalno mijenja, jel tako? Vi ne bi trebali biti poput zlih, niti ja, niti vi ne bi trebali biti poput zlih, jel, koji su opisani u Izaiji 57. poglavlje 20. redak, znači Izaija 57.20, gdje kaže: ali opaki su kao uzburkano more, kaže, kad se ne može smiriti, čije vode izbacuju mulj i blato. Vidite, mi ne bi trebali biti poput tih opakih koji se ne mogu smiriti, kako ovdje piše. Jel? Kaže ovoga, kao uzburkano more kad se ne može smiriti. Vidite, jednom u prošlosti, prije dosta godina, ja sam sam bio pod vlašću organizacije, pod dominacijom vlašću, kako god hoćete, pod vlašću organizacije, koja je često mijenjala svoja učenja. I ja sam se naravno ustručavao izražavati se čak i o nekim temeljnim doktrinama. Ako bi bilo što po tom pitanju rekao, često sam znao dobivati savjete, packe u simboličnom smislu, iako sam bio i starješina, imao dosta velike prednosti u toj organizaciji i tako dalje.
mnogi od vas to vjerojatno i znaju. Ali uvijek, znate, uvijek o bilo kojem učenju da je riječ u toj organizaciji, ja znam i sama braća i sestre koji su još uvijek tamo, ja mislim da se oni danas pitaju kada nešto recimo uče, neko učenje, evo sad su nedavno opet imali jednu promjenu vezano uz kralja sjevera i kralja juga, jel? Pa ovoga, je li ovo zadnja misao, je li ovo zadnje razumijevanje? Ovoga. Dakle, naprosto nismo imali mir, nismo imali počinak, svačate, nismo imali mir, nismo imali počinak. Ne? Stano si bio u nekom nemiru, kako, jednom ovako, jednom onako, pa pet puta promijene jedno, onda on narašta i ovako, onako, onda u vezi onoga, dakle, u vezi jednog razbrojitog roba i tako da sada ne govorim dalje šta sve ne. Zaista nismo imali počinak. Jel? Svaki, kad god bi dolazi neka nova, recimo novi časpis, Sažarska kula, kad je god izlazila taj časpis, jel, uvijek neke nove promjene bi dolazile, jel? Ali vidite, ja sam osobno kao i mnogi drugi sam izišao iz te organizacije i ja sam se, vidite, vratio kao i mnogi drugi. Mi smo se vratili studijama Svetog pisma. Dakle, vidite, mi smo napustili, vidite, tu evo, organizaciju, često isto na tim njihovim kongresima, isto tako su znala izlaziti neka nova razumijevanja, jel? Oni kažu to je novo svjetlo, jel? I tako dalje. I stvarno to ovoga bi uvijek uzrokovalo nekakve tako nemire i tako dalje. I kažem, dakle, mi smo napustili tu, ja sam recimo napustio osobno, samo inicijativno, nije me niko isključio, sam sam se isključio. Sam sam izišao iz te organizacije, kao i mnoga druga braća i sestre. I znači, mi smo se vratili, vidite, studijama Svetog pisma i drugim zapisima brata Rasela. A dakle, ti su zapisi u stvari Gospodinova priprema hrane u pravo vrijeme za kućanstvo vjere. I vjerujte, od tada mi imamo mir. Mi imamo počinak. Imam toliku sigurnost u to, imam toliki mir, imam toliku radost kakvu nikad u životu nisam osjećao. Ja sam dosta godina napravio u toj organizaciji i nažalost imao sam puno nemira tamo. Znate, imao sam puno, ja sad konačno osjećam mir. Osjećam stvarno taj počinak. Jel? I vidite, kada nam sada, kad sad čujem tu riječ novo svjetlo, ja nisam uznemiren. Jel? Jer dakle, već sam prošao kroz to iskustvo. Mi smo već naučili, znate, tu lekciju. Čak i ako u našem pokretu ima, znate, pokušaja bez daljnjega nekih pojedinaca koji pokušaju nešto novo uvoditi, jel, novo svjetlo, me to uopće ne brine, jer sam naučio, kažem, prošli smo kroz to iskustvo, naučili smo pouku, jel. Mi počivamo, vidite, u istini koju nam je Gospodin otkrio sada na kraju doba kroz svog vjernog i mudrog slugu. I mi smo sigurni, jel, u istinu koja nam je otkrivena. Naravno, ako nismo sigurni u istinu, onda ne možemo niti počivati u njoj, znate. Takvi koji, znate, koji nisu sigurni u istinu i koji onda ne mogu počivati u njoj, takvi su opisani u Efežanima 4.14 ovako. Znači, Efežanima 4.14. Za njih piše da su bacani amo tamo i nošeni uokolo svakim vjetrom nauka. Vidite, Jakov isto kaže u Jakovljevoj poslanici u prvom poglavlju 6. retku, znači Jakov 1.6, kaže, jer je onaj koji se koleba sličan morskome valu, što ga vjetar valja, jamo tamo baca. Da, također, pojedinac ne može imati počinak ako on ima, znate, uho kojega škakilja, uvijek
težeći da čuje nešto novo. Znate, zaista je predivna stvar počivati u istini. Nemojmo promašiti, braćo i sestre, taj veliki blagoslov. Naš konačni počinak će doći sa onu stranu zavjese. Naime, zapisano je o onima koji će imati udjela u prvom uskrsnuću prema Otkrivenju 14.13. Otkrivenje 14.13. Zapisano je, kaže, da oni, veli, neka otpočinu, vidite, neka otpočinu od svojih napora i prate ih djela njihova. Taj slavni počinak neće značiti prestanak aktivnosti. Baš naprotiv, tada ćemo imati sposobnosti i priliku služenja Bogu u potpunosti i učinkovito. Taj veliki izgled nije tako daleko ni od koga od nas. Amen.